Dobar večer, poštovani gledatelji. Pratite sedmicu emisiju u kojoj donosimo pregled najaktualnijih ovotjednih zbivanja. Na početku izdvajamo važnije teme. Loše vijesti iz splitskog KBC-a. Splitskom gradonačelniku dijagnosticiran zloćudni tumor koji se proširio na mozak. U Banovini sazvana izvanredna konferencija. Oglasili se zamjenici gradonačelnika. Grad Imotski među prvim gradovima u županiji pokrenuo proces projekta digitalnog grada. Počasni konzulat Rumunjske otvara se u ožujku u Splitu. Nakon što je javnosti obznanjena šokantna vijest iz splitskog KBC-a da je splitskom gradonačelniku Andri Krstulović Opari dijagnosticiran zloćudni tumor koji se proširio na mozak, u gradskoj upravi grada Splita sazvana je izvanredna preskonferencija na kojoj su se oglasili zamjenici gradonačelnika Jelena Hrgović i Nino Vela. Tko će preuzeti grad Split dok je splitski poteštat na liječenju, pogledajte u prilogu. Loše vijesti iz splitskog KBC-a. Nakon što se u subotu požalio na glavobolju i vrtoglavicu splitskom gradonačelniku Andri Krstulović Opari, dijagnosticiran je zloćudni tumor. Kako je riječ o zloćudnom tumoru kože i sluznica koji se proširio na mozak, potvrdio je ravnatelj splitskog KBC-a dr. Ivo Jurić. Radi se o zloćudnom tumoru koji se proširio i na mozak. Jučer smo dobili definitivnu dijagnostičku potvrdu i jučer smo započeli sa liječenjem tumora. On se osjeća dobro, stabilno je. Opet vas pozdravljam i ja se i njegova prognoza ovisi o tome kakvi je tip tumora i kako će se reagirati na tu terapiju. Znači, od mnogo čimbenika prognoza te bolesti ovisi. Prognoza gradonačelnikove maligne bolesti, istaknuo je dr. Jurić, ovisi će o tome kakav je tip tumora i kako će reagirati na terapiju. Uglavnom se radi o kemoterapiji i zračenju, tako da samo kažem vam, još danas će biti definitivna analiza, znači biti gotova analiza tog tumora. Znači, tu imate razno raznih podvrsta tumora, mora se vidjeti genetska analiza, mora se imunohistokemija, tako, to su složeni procesi, mora se vidjeti točno što je da bi se ciljana terapija dala. Na pitanje hoće li se Opara nastaviti liječiti u Splitu, dr. Jurić je odgovorio kako će to ovisiti o stručnom povjerenstvu koje su osnovali i obitelji splitskog poteštata. Tako da vam ja osobno ne mogu reći hoće li se liječiti dalje u Splitu ili će nastaviti se liječiti dalje. Zavisi sve prema mogućnostima i tome kako odluči struka. Ravnatelj splitskog KBC-a dr. Ivo Jurić je u svoje ime i u ime djelatnika splitskog KBC-a i kako je istaknuo i u ime građana grada Splita poželio gradonačelniku brz oporavak i uspješno liječenje. Nakon izjave čelnika splitskog KBC-a, splitski poteštat Andru Krstulović Opara oglasio se iz bolničke postelje putem svog Facebooka te pokazao kako je unatoč teškoj dijagnozi prilično optimističan. Evo ekipa, sve ste čuli i vidjeli. Evo vam dodan još samo ovo. Svako naše malo misto u duši je uvijek čisto, jer sveća mu na um sine, čini da mu vrime mine. A ako se i dogodi da nikoga zlo pogodi, a moj Bože, čas se može, moglo je isvršit gore. Biće ovo sve dobro, nećete me se tako riješiti, vidimo se brzo, Bog. Grad Imotski među prvim je gradovima u Splitsko-dalmatinskoj županiji realizirao projekt takozvanog digitalnog grada. Riječ je o suvremenom geoinformacijskom sustavu koji će u velikoj mjeri koristiti građanima za uspostavljanje brže komunikacije sa svim gradskim službama u rješavanju komunalne infrastrukture. Samo jednim klikom miša svaki građanin grada Imotskog može ući u novi digitalni sustav koji je na internetskim stranicama grada. Riječ je o suvremenom pristupu cijeloj komunalnoj infrastrukturi bitnoj za svakodnevni život u gradu. Pa evo, s ovim projektom smo upravo htjeli doći puno bliže i do naših građana na jedan kvalitetan, jedan suvremen način,
olakšati im pristup do gradskih službi, do komunalnih naših službi koje mogu u svakom trenutku vršiti nadzor i možemo vidjeti u kontaktu koji su to problemi s kojima se susreću naši građani kako bismo ih mogli što brže i kvalitetnije otkloniti. Najvažnije karakteristike ovog projekta su da građani Imotskog mogu pronaći mnoštvo suvremenih tehničkih mogućnosti i prednosti koji oni omogućavaju. Geoinformacijski sustav je sustav za upravljanje prostornim podacima i osobinama koje su mu pridružene. Dakle, radi se o suvremenom računalnom sustavu sposobnom za integriranje, spremanje, uređivanje, analiziranje i prikazivanje prostornih informacija koje se onda mogu analizirati, sintetizirati i obrađivati kroz različite statističke mogućnosti. Program dopušta korisnicima stvaranje interaktivnih upitnika i pronalaženje traženih informacija. Pa vidite, grad je jedno veliko komunalno poduzeće i u prvom redu na sve probleme, većinu problema koji susrećemo je upravo iz te domene. Kad smo vidjeli prezentaciju tog programa, donijeli smo jednoglasnu odluku da što prije implementiramo taj program u naš grad. Danas je već vidljivo na našoj stranici šta to znači. Znači da možete vidjeti od svakog rasvjetnog stupa, da sutra već bilježimo, znači od kontejnera, od šahti, od kućnih brojeva, katastarskih čestica. Jer svakodnevnom radu susrećemo se sa takvim problemima. Sad je sve na jednom mjestu, znači kad se susretnemo s problemom, razgovaramo, gledamo gdje, kada i kako to riješiti. Tako da želimo biti što ekspeditivniji da možemo što lakše odgovoriti ovim današnjim problemima koje susrećemo na području grada. Ovakav način rada svakako da grad, kao i sve njegove službe, čini transparentnim, bližim građanima u bržem rješavanju svih infrastrukturnih problema. Splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban zajedno sa svojim zamjenikom Lukom Brčićem upriličio je primanje za veleposlanika Rumunjske u Republici Hrvatskoj Konstantina Mihajla Grigorija, koji je najavio kako je otvaranje počasnog konzulata Rumunjske u Splitu zakazano za 8. ožujka ove godine. Osim na području turizma, dogovorena je buduća suradnja na političkoj, gospodarskoj i kulturnoj razini. Svečano otvaranje počasnog konzulata Rumunjske u Splitu bit će 8. ožujka ove godine, a počasni konzul bit će Stipe Roglić. Najavio tu lijepu vijest veleposlanik Rumunjske u Republici Hrvatskoj Konstantin Mihajl Grigorije prilikom susreta sa splitsko-dalmatinskim županom Blaženkom Bobanom. 8. ožujka ove godine otvaramo počasni konzulat Rumunjske ovdje u gradu Splitu. Iako mi je drago da vas mogu pozvati da sudjelujete na tom događaju. Upravo otvorenje konzulata je izraz naših odličnih odnosa, koji su već uspostavljeni između Rumunjske i Hrvatske i još jedna dodatna potvrda da ih želimo učvrstiti i da ih želimo još poboljšati. Naravno i počasni konzul, naš budući gospodin Stipe Roglić, će sigurno raditi na tome da veliki doprinos da učvršćivanju naših već odličnih međusobnih odnosa, pa dakle potičući ekonomsku suradnju u području turizma, isto tako će biti zadužen za pružanje pomoći brojnim rumunjskim turistima koji u velikom broju dolaze u Hrvatsku. Statistike pokazuju da ih je prošle godine došlo 100,000. Drugi ovo put da je rumunjski veleposlanik posjetio Splitsko-dalmatinsku županiju, a Splitsko-dalmatinskom županu je drago da je napokon gotova priča otvaranja rumunjskog konzulata u Splitu, čije je otvaranje bilo dogovoreno u mjesecu listopadu na prošlogodišnjem susretu. Posebno nas to veseli jer razvoj gospodarstva u Rumunjskoj sve veći i veći broj turista dolazi na ovo područje iz Rumunjske, a to naravno pospješuje i gospodarsku suradnju. Upravo iz tog razloga sam danas posebno istakao i maslinovo ulje i autohtone proizvode s područja Splitsko-dalmatinske županije i autohtona naša dalmatinska vina kako bi mogli ih u susretu sa, evo vidim, velikim brojem ministara koji će doći u tu prigodu ovdje na otvaranju počasnog konzulata uspostaviti i konkretniju još suradnju. Župan Boban i rumunjski veleposlanik Mihajl Grigorije složili su se kako će raditi na unapređivanju političke, gospodarske i kulturne suradnje na svim razinama. Prilikom otvaranja počasnog konzulata Rumunjske u Splitu planira se dogovoriti susret gospodarstvenika iz Dalmacije s gospodarstvenicima iz Rumunjske. Također, župan je podsjetio na već uspješnu suradnju hrvatske tvrtke AD Plastik, koja u Rumunjskoj ima jedan svoj pogon. Posjetit ću još jednom
jedna od eminentnijih tvrtki iz područja reći ću Republike Hrvatske, a evo hvala Bogu iz našeg ovdje bazena AD Plastik ima zaista jako veliki pogon u Rumunjskoj. Spona naših odnosa su i naši Hrvati koji su autohtoni koji žive u Rumunjskoj na području Rumunjske, čak smo imali priliku da evo i delegacija Splitsko-dalmatinske županije bude u posjetu tih Hrvatima, naših Hrvatima u Rumunjskoj. A reći ću ovdje da imamo jednu općinu koja ima izuzetno kvalitetne odnose, u više navrata su već bili gore, recimo naša općina Zmijava sa Karašovom, to je mjesto u Rumunjskom gdje ima najviši broj Hrvata. Kako će dobre odnose koje imaju sa Rumunjskom nastaviti širiti, posebno istaknuo splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban, a rumunjski veleposlanik Konstantin Mihail Grigorije poručio je kako osim u turizmu i u ostalim područjima važna je suradnja Rumunjske i Hrvatske u Europskoj uniji, na kojoj moraju zajednički raditi. Upravo je sretna okolnost počevši od 1. siječnja 2019. praktički na godinu i pol dana, dakle tri puta uzastupno po 6 mjeseci, tri zemlje, Rumunjska, Hrvatska i Finska, predsjedat će praktički Vijećem Europe. Evo upravo je to prilika da na neki način zajednički radimo, vidimo što možemo zajednički napraviti i siguran sam da će i Rumunjsko i Hrvatsko predsjedanje biti uspješno. Zamjenik splitsko-dalmatinskog župana Luka Brčić na ovom susretu prisjetio se posjeta Hrvatskoj zajednici u Rumunjskoj, koja broji oko 14.000 Hrvata. S Hrvatima Karaševa posebno dobre odnose već dugi niz godina održava vodstvo općine Zmijavci. Stari Čiovski most vapi za ozbiljnijom rekonstrukcijom koja je na čekanju do izgradnje novoga mosta. Nakon što je dodatno oštećen ovoga ponedjeljka po teretom pretrpanog kamiona, most je saniran i siguran za prometovanje, poručuje gradonačelnik Trogira Ante Bilić. Stari Čiovski most za sada je jedina veza Čiova s kopnom. Zahvaćen zubom vremena sve teže podnosi pritisak, pogotovo ljeti kada se protežu kilometarske gužve. Posljednji prometni kolaps iznenadio je Trogirane i stanovnike Čiova. Navodno je most pukao nakon što je preko njega prošao preopterećeni kamion, te se vozilo samo jednim prometnim trakom, isključivo osobna vozila. Tamara Pajić, glasnogovornica Hrvatskih cesta, poručila je da statika mosta nije ugrožena. Most je siguran za promet, poručuje to i trogirski gradonačelnik. Pa evo, kao što ste vjerojatno svi vidjeli, došlo je do tehničkog kvara, izletio jedan klin koji pridržava most. Hrvatske ceste su to vrlo brzo otklonile i promet je pušten nakon par sati. Svi znamo da je most u starom postojećem Čiovskom potrebna jedna ozbiljnija sanacija, rekonstrukcija, međutim to će zahtijevati zatvaranje prometa kompletnog na određeni vremenski period 10-15 dana i zato u dogovoru s Hrvatskim cestama i naravno most je u ispravnom tehničkom stanju da se može koristiti. Kad se otpusti promet na novom mostu, onda će se krenuti u jednu rekonstrukciju većeg kapaciteta, a do tada će most nažalost biti u ovakvom stanju kako nije, on je ispravan i po njemu se može voziti. I naravno treba kontrolirati da se ona ograničenja tonaže i prevoza poštuju i tu smo isto u suradnji sa policijom da se to i kažnjava i da se naravno mogu apelirati na sve prevoznike da poštuju zabranu prevoza i za sve one druge koje su preko moraju tražiti dozvolu Hrvatskih cesta koji onda odrede i termin i kad će se to voziti, što obično bude u noćnim satima. Stari Čiovski most ovisi o brzini izgradnje novoga, a Trogirani su skeptični da će se njime voziti od 1. srpnja. Nije baš tako da se nešto vidi da se radi. Nešto se radi okolo, ali sve se čini da nešto usporeno. Da nije to. Ne vidi se nešto konkretno da se događa na mostu. Da se izvode radovi na mostu, sve nešto oko kole pa na mala vrata. Koliko je vama važna ova prometna komunikacija prema Čiovu? Pa dosta. Dosta je. Preko Litasa veza, dosta za Čiovu. Znači Litasa veza i onda su gužve strahovite. To je. Stvarno će puno značiti. Stav je ono nikakvi jer ko zna kad će se to napraviti, a ovo možda bi bilo bolje da je šta je desilo da se možda ono tamo pokrene, ne znam šta da vam reći. Ovo je presmišno više, ono, predugo traje. U gradskoj upravi su najavili krajem prošle godine da idu u jednu malo ozbiljnu rekonstrukciju starog mosta, međutim ono je bio splet okolnosti, bila je nesreća. Da, je to bila nesreća, ali vi morate to vidjeti kako je to liti ili već ono pred lita i ono, to je presmišno. To ne možeš više ni motorom proći ili biciklo na kamoli. Ono. To je,
Ne znam šta više, to predugo traje, jednostavno. Opet problem, opet gužve i to izvan turističke sezone. Kako je to sve skupa izgledalo? Imate li nade da ćete 1.7. imati novi Čiovski most? Sumnjam, prvo da reće, više ovo puna kapa, prišlo je svako mir. Da je u Zagrebu, to bi riješilo u 24 sata. Evo, samo toliko, hvala lijepo. A pa, na noge, svaki dan autom tu i tamo, sami znate šta je leti to kad dođu furešti, kad se skupi kolona, to je, zna ljudima iz okruka do centra 3 ure triva. A evo vidite vamo šta je od ovoga drugoga, ne zna se kad će to baš biti gotovo brzo. A jeste li vi izgubili vjeru da ćete imati novi Čiovski most početkom iduće turističke sezone? A pa ja smatram da ako se baš uvate, možda čak i 3 smjene da bi mogli stići, ali ove baš nepristupne ceste nisu gotove, tako da sam ovaj most možda ne bi bio toliko velike koriste ako se ovo ne spojivamo sa drugom stranom, ali mislim, bio bi više red da ga napravi, jer evo, sad vidjeli ste sami šta se dogodi kada. Samo nek se nešto mostu malo ošteti, odmah je to gužva velika. Kako je to izgledalo? Ha, ljudi čekaju, ljudi nisu ni znali šta se događa, neki su mislili da ovo kako ode minja ove trotar, da tu siću borke, da je radi toga zastoj, neki su mislili da je nešto drugo, a ogromna gužva bila, sve gori do škole i vamo do okuke diškvera. Trogirski gradonačelnik ipak uvjerava da sve ide po planu s izgradnjom novoga mosta. Tako je, naravno da smo upoznati u dnevnom smo skoro kontaktu sa Hrvatskim cestama i investitorima, po njihovim tvrdnjama i zamjenika ministra i direktora Hrvatskih cesta i svih odgovornih, most ide svojom dinamikom i on bi trebao biti za ovu sezonu spreman i pušten u promet. Možda se ne vidi toliko aktivnost na gradilištu jer se ove sekcije proizvode u Brodosplitu, u Đuri Đakoviću, tako da će se u principu samo montirati na licu mjesta, ali evo, obećanja i dalje stoje da će do 15.6. 1.7. most biti upušten u promet. Bilo kako bilo, sve su oči u Trogiru i na Čiovu usmjerene prema mjestu gdje bi po svemu sudeći ipak s početkom srpnja trebao vizuru promijeniti novi most. Dvije osobe umrle su od gripe u Splitu. Radi se o ženskoj osobi srednje životne dobi i 90-godišnjem muškarcu koji su imali komplikacije uvjetovane gripom. O kakvim je komplikacijama bilo riječ doznali smo od predstojnika Klinike za infektologiju Splitskog KBC-a, profesora doktora Borisa Lukšića. Nažalost, gripa nosi svoje žrtve. Prošli tjedan u Splitu ta na izgled bezazlena, izuzetno zarazna i potencijalno smrtonosna bolest odnijela je 2 života. Jedan slučaj je bila osoba srednje životne dobi, žena rođena 1970. godine, kod koje se nažalost bolest komplicirala sa miokarditisom, to je upala srčanog mišića i pneumonijom. Žena je dovedena u teškom stanju, stanju šoka, prebačena u jedinicu intenzivnog liječenja, nažalost nije bilo pomoći. I druga osoba je bila starije životne dobi koja je imala čitav niz preegzistentnih bolestiju, znači komorbiditeta od srčane dekompenzacije, dijabetesa, povišenog krvnog tlaka. Nažalost, kod takvih osoba starije životne dobi sa čitavom nizom drugih bolestiju, gripa može dovesti, nažalost, i do smrtnog slučaja. Sa ova 2 smrtna slučaja u Splitu, broj preminulih od komplikacije povezanih s gripom u Hrvatskoj popeo se na 8. Danas očekujemo novo izvješće Nacionalnog centra za gripu. Do prošlog utorka na području Splitsko-dalmatinske županije registrirali smo 700 oboljelih. Danas ćemo imati dodatne rezultate. Očekujemo da je gripa negdje tu dosegnula, ide ka svom vrhuncu, znači sljedećih tjedan dana očekujemo vrhunac epidemije gripe i onda iza toga nadamo se da će ipak početi padati broj oboljelih. Među oboljelima ne samo u Splitu, već i u Hrvatskoj dalje dominira influenca tipa B. Prema podacima Nacionalnog centra za gripu u Hrvatskoj influenca tipa B potvrđena je u 72% oboljelih, dok influenca tipa A utvrđena u preostalih 28%. Trenutno se na hitnom prijemu Splitske klinike za infektologiju liječi 10 osoba, uglavnom zbog upale pluća kao komplikacije gripe i među njima nema životno ugroženih. Od sredine studenoga prošle godine do današnjeg dana na hitnom prijemu klinike za infektologiju pregledali smo negdje oko 270 bolesnika sa dijagnozom gripe, a od toga smo hospitalizirali njih 28. Trenutno se na klinici liječi 10 bolesnika koji imaju neku od komplikacija gripe i uglavnom se radi o upalama pluća, jer kao što znamo upala pluća je najčešća komplikacija gripe. Imamo nešto slučaja miozitisa, bronhitisa i drugih komplikacija, međutim uvijek i uglavnom dominira upala pluća.
Kako ističe dr. Lukšić, otprilike oko 10% pregledanih bolesnika se hospitalizira na splitskoj klinici. Međutim, uspoređujući taj broj s istim razdobljem prošle godine, to je dalje upola manji broj pregledanih i hospitaliziranih bolesnika. U ovom razdoblju prošle godine na hitnom prijemu Splitske klinike za infektologiju pregledano je tako više od 400 bolesnika i njih 60 hospitalizirano. Kako gripu itekako ozbiljno treba shvatiti, poručio je dr. Lukšić. Pa uvijek smo rekli da kad imamo veliki broj oboljelih, da se jedan dio njih i komplicira, da su komplikacije gripe i životno ugrožavajuće, a to nam pokazuju rezultati svake godine. Kažem, ponavljam ponovo, upala pluća je najčešća komplikacija, međutim, postoje druge komplikacije. Gripa, nažalost, nije nimalo bezazlena bolest i ne treba ju podcijeniti. Prenosi se uobičajenim socijalnim kontaktom. Od gripe mogu oboljeti osobe svih životnih dobi, te se kod svih mogu razviti ozbiljne komplikacije kao što su upala pluća, upala mišića, upala mozga, bronhitis te pogoršanje kronične bolesti. Predstojnik klinike za infektologiju u Splitskog KBC-a profesor dr. Boris Lukšić zaključio kako još uvijek sa sigurnošću ne može reći je li epidemija dosegnula svoj vrhunac ili tek slijedi u idućih nekoliko dana. Poštovani gledatelji, za kraj vas podsjećamo na najzanimljivije teme emisije. Loše vijesti iz Splitskog KBC-a. Splitskom gradonačelniku dijagnosticiran zloćudni tumor koji se proširio na mozak. U Banovini sazvana izvanredna konferencija. Oglasili se zamjenici gradonačelnika. Grad Imotski među prvim gradovima u županiji pokrenuo proces projekta digitalnog grada. Počasni konzulat Rumunjske otvara se u ožujku u Splitu. Toliko u ovotjednom izdanju Sedmice. Budite s nama ponovno za tjedan dana. Do tada, lijep pozdrav!